Bijeloplavi u proljetni dio sezone ulaze osnaženi za povratnika Marka Babića, koji danas još nije mogao zaigrati, ali su s još jednim povratnikom Ljubojevićem započeli u napadačkoj formaciji. Već u 4. minuti Maglica se izborio za loptu, odlično dodao Šorši koji ne pogađa okvir, pa gosti mogu odahnuti. Ali ne mogu u 11. minuti, sjajno Špehar podvaljuje za Maglicu, pomoćnik Modrić to pušta, izigrana istarska obrana, pa Maglica sam autorizira domaće vodstvo. U 24. minuti Šorša puca loše. Minutu kasnije nešto posve drugčije. Gotovo ni iz čega odjednom je sjevnuo Vajcer, udarčina super pogodak za 1-1. Samo 2 minute nakon toga udarac iz kuta, u kontaktu su Smoje i Škorić kojemu lopta bježi, a osječki je stoper posprema u mrežu. Negodovanje gostiju u Pristovniku tražeći prekršaj na vrataru je bez uspjeha. 2-1 za Osijek. 5 minuta kasnije, nakon ovog starta, Gavriću ide drugi žuti. Mnoštvo je opet oko Pristovnika, ali domaći nastavljaju s desetoricom. U drugom dijelu Istra stišće, ali Osijek je bliži pogodku. U 66. minuti opet Špehar asistira Kvržiću, koji oslobođen čudesno promašuje okvir. 10 minuta kasnije i gosti prijete, Rodić pa Alimi u debeli gol-out. Samo sekundu, dvije kasnije Pele žuri po loptu, baca je na Karduma, Pristovnik ne može preko toga, pa i Pele ide van. Još su prvo Šorša, pa Smoje i na kraju Barišić neuspješno tražili treći gol. Sve je skinuo Škorić, a Žuržinov na drugoj strani bacio loptu na gredu, ali sve bez promjene rezultata. 2-1 za Osijek.